Prethodne dvije godine za malinare su bile teške. Velike količine malina su propale jer je otkup bio slabo organizovan, a cijena preniska. Mi smo, na primjer, bili u 2016. godini u potpunoj ekspanziji, znači proizvodnje maline i govorim za područje općine Žvince, Lukavca, Baonovića, jednim dijelom Kalesije. Nažalost, danas imamo da je sa 150 uluma maline u općini Žvince samo pala proizvodnja na nekih 20 uluma, znači što je evo je rezultat da to malta ne iskorijenjena ta proizvodnja. Teško je naći i berače. S obzirom da je takva situacija kakva jest, da imamo ogroman odliv stanovništva, mladi, malta ne imamo i nezainteresovanost ljudi za takav vid angažmana, rada i to malta ne. Mi imamo, smo skoro imali jedan oglas na službenim strancama udruženja gdje se malta ne niko ne odaziva što se tiče radne snage i uprkos dnevnicama koje smo dolazili 40-50 maraka po dan. Poljoprivrednici masovno odustaju od proizvodnje malina, kažu da su za likvidnost i konkurentnost neophodni veći podsticaj i to bez kašnjenja isplata. Na kantonu Tuzlanskom je to mizerna cijena, tu se nije ništa, znači mi moramo nabrati 3000 kg maline što je nemoguće da bi ostvarili poticaj kantonalni. Ovi općinski, na općini Žvinca evo i nema poticaj, općini Lukavac nema poticaj, Banović nema poticaj, znači da to malte ne nije ni u prioritetu. Ni općinski organ, ni kantonalni, a i federalni, nažalost. Iz udruženja proizvođača malina Beri podsjećaju da je 2016. godine Bosna i Hercegovina izvozila maline u vrijednosti od oko 70 miliona maraka i kažu da je šteta što država nije prepoznala ovaj potencijal.